Za olimpijsku pobjednicu Saru Kolak sezona je odavno počela. Zima je odrađena, sada kreće ljetni dio. Zadovoljna sam jako kako smo odradili zimu. Išli smo korak naprijed, možda čak i dva. Napredovala jesam, ali daleko od toga imam još jako puno posla i moram još jako puno raditi. Moje riječi su isto kao i prošle godine. Znači, najveća želja je da ostanem zdrava i da idem natjecanje po natjecanje. Kreće natjecateljska sezona. Središnji događaj ove godine su mlađe seniorsko prvenstvo Europe u Poljskoj i svjetsko prvenstvo u Londonu. U Eugenu na otvaranju Dijamantne lige vidjet ćemo kako stvari stoje, poručuje Kolak. I prvo natjecanje je sad Eugene Dijamantna liga, znači putem od 23. I tome se jako veselimo, tako da sad smo se već počeli polako i za to pripremati. Ja radim na sebi da natjecanje bude na nivou kakvom ja očekujem, kakvom mi očekujemo, kakvog želimo. Nakon odrađenih priprema i zimske sezone, Sarin trener poručuje kako su dojmovi obećavajući. Vidi se da smo podignuli ovu razinu, što je najbitnije. Sad krenemo ozbiljno u sezonu. 27.5. Je prva Dijamantna liga. Neću u metrima. Ja znam da će Sara napraviti sve što je njenoj moći da će bude tamo, da će biti najbolji hitac koje može u ovom momentu napraviti. O metrima ne želi niti Sara. Kaže, metar je bitan na natjecanju, a najavljivati ih prije nema smisla. Smisla ima, kaže, zahvaliti se svima koji je podupiru. Hvala vam svima što ste moja krila, jer mislim da bi se u ovom procesu i u svemu sama izgubila. Tako da imam jako veliku sreću da imam takve ljude kraj sebe. Sara je kao vrhunska sportašica i članica atletskog kluba Kvarner dobila na raspolaganje stan i stipendiju od grada Rijeke. Olimpijska pobjednica je ponovila kako se osjeća Riječankom, a Sarini uspjesi pozitivno su se odrazili i na rad atletskog kluba Kvarner.